Dobar vam dan, lijepo je vrijeme, cvijeće posvuda, znači na tržnicama, puni su vrtovi, okitili su se cvijećem. Vrijeme je kada se slave krizme, prve pričesti, firme ili kako se to sve zove i svadbe. I mislim da je sad savršeno vrijeme da ako vam se da i sami napravite aranžmane koji će izgledati jako profesionalno. A vrlo su jednostavni za napraviti. Za okititi kuću, za okititi stolove možda u restoranu ili gdje već slavite. Ono što ja imam to su ove vaze koje sam radio davno, možda prije 10 godina. To je bila neka kolekcija ovako rustikalnih bijelih vaza, ali možete i bilo kakve male teglice, vazice iskoristiti za to. Kao podlogu neću koristiti spužvu, nego upravo ovakvu žicu. To je ograda zapravo mreža i kad jednom si napravite takve jastučiće od žice, možete ih koristiti puno puta. Samo ih operete i opet je ponovite u drugom aranžmanu, jer su one nehrđajuće i zapravo su odlična podrška cvijeću. Da bi ova mrežica ostala u posudi, kad ulijem vodu, treba je zalijepiti sa ljepljivom trakom. Postoje ove profesionalne, ali znate, mislim da je to sve marketing. Ja koristim često puta i improviziram sa ovakvim najobičnijim selotejpom na način da ga preljepim preko vaze i na taj način učvrstim. Dovoljno je jak i držat će toliko koliko mi treba. Imam prekrasne božure. Pogledajte kako su lijepi. I što je super kod njih, oni se stvarno brzo otvaraju. Otvaraju se na očigled. Ovdje imam i ove prekrasne ranunkule, koje nisu uobičajene. Nazivaju ih leptirić ranunkule, se nazivaju, a dobijene su križanjem raznih vrsta ranunkula i djeluju jako poljski. Dodat ću i koji ljiljan. Na kraju koristim gotovo svo bijelo cvijeće. Vidite kako je super podrška ovom. Znači, sa puno manje cvijeća, kada je podrška ova žica, možete dobiti puno ljepši i veći volumen. Pogledajte ove tulipane prekrasne. A tulipan se čak može, kada je već u ovakvoj fazi, i otvoriti. Izgleda potpuno drugačije. I zapravo biram bijelo cvijeće, jer svadbe, krizme, pogotovo prve pričesti, prvi izbor za sve je uvijek bijelo cvijeće. I s tim se ne može pogriješiti. Još malo ovih ranunkula. Znači sve ovo u bijeloj drap boji, nekako lijepo u teksturama se isprepliče i stvara kao mali oblačić. Stavit ću još jednu granu ovog prekrasnog delfinijuma. Ako mi je previsok, mogu ga iskratiti da ne smeta. Evo ovako i ovaj drugi komad delfinijuma ću iskoristiti kao niži cvijet u vazi. Evo, mislim da je sada to na neki način dovoljno popunjeno. Ono što mi je nekako za kraj najdraže, to su ove obične livadne ivančice. Ove ivančice će dati jednu drugu notu cijelom aranžmanu, da će nevinost. A upravo uz krštenja, uz pričesti, krizme je ono što zapravo simbolički trebaju i aranžmani na stolu prikazivati. I pokazat ću vam jedan trik, način na koji ja zapravo te stvari uvijek nosim iz cvjećarne u restorane, a nije jednostavno ovakve gotove vaze prenijeti da se ne okrenu, da se voda ne iscuri, da se vaze ne razbiju ili uništi cvijeće. Ovo su prazne kutije u kojima mi dolazi cvijeće. One su idealne za transport ovih vaza. Sa običnom ljepljivom trakom pričvrstim dno za ovaj poklopac kutije i to na nekoliko mjesta. Znači, otprilike postavim si vaze kako bih htio da sjede u kutiji. I sad samo trebamo otvoriti rupe na ovoj kutiji gdje će ova vaza idealno sjesti. I na taj način biti potpuno čvrsta i fiksirana. Evo, isto tako i ova puna cvijeća. I sada sam siguran da aranžmani će čitavi doći na odredište. I još samo jedan detalj, molim vas. Ovdje imam prekrasne perunike, irise koji su mi neodoljivi. U ovakav bijeli aranžman, ako se ne radi o prvoj pričesti, samo jedan ili dva cvijeta u nekoj boji će aranžman promijeniti i dati im potpuno drugi karakter. Kao ovi irisi i možda koji cvijet alijuma. I na ovaj način imat ćete stvarno livadu na stolu.